Dvije godine za redom gimnazijalac Marko Drozdek dio je hrvatskog tima takozvane znanstvene reprezentacije Hrvatske, koja je dva put za redom osvojila zlato na međunarodnom turniru mladih prirodoslovaca. Sve je počelo u 2018. godini, kada sam se prijavio za svoj prvi državni turnir mladih prirodoslovaca i na njega sam se bio prijavio jedno 10 minuta prije kraja roka za prijavu. Jednostavno sam rekao, može, zašto ne probati. I nakon toga prošao sam prve godine na međunarodni turnir i odmah sam rekao, kad je završio prvi, da se, ako se mogu prijaviti za drugi, da ću se prijaviti. I evo, prijavio sam se i na drugi državni, na njemu sam bio prvi i došao sada u još jedan međunarodni tim i opet smo osvojili zlato. Nakon prošlogodišnjeg zlata u Minsku u Bjelorusiji ove godine turnir se trebao održati u Sankt Petersburgu, no zbog korone najprije odgođen, a potom je održan online. Zadaci su svakog tima, budući da je to timsko, riješiti 17 unaprijed zadanih znanstvenih problema koji su s područja biologije, kemije, fizike, matematike, statistike i zapravo doći s rješenjima tih problema i prezentirati ih na natjecanju. I sada, budući da je to bilo online, sve smo radili, znači, od kuće preko kompjutera, ali inače bismo bili na pozornici, najvjerojatnije na nekom fakultetu u Sankt Petersburgu, i prezentirali u živo publici. Četveročlani hrvatski tim uz Marka, koji je jedini bio iz Rijeke, činili su Đurđica Kovačić, Marita Mahata i Ivona Halas. Marka je ljubav prema društvenim znanostima dovela u gimnaziju Andrije Mohorovičića i zadovoljan je izborom. Ovo je možda jedina škola za koju sam mislio da će mi pružiti dozu znanosti koju tražim. I nisam se prevario, nastava matematike, fizike, kemije, biologije, sve mi paše. Gradivo mi isto jako lijepo paše i općenito sam jako zadovoljan i s profesorima, učenicima, pogotovo mojim prijateljima iz razreda. Markovu razrednicu i profesoricu matematike ne iznenađuju ovi Markovi uspjesi. Jednako je, kaže, uspješan i na brojnim turnirima iz matematike, a ne zaostaje niti u ostalim predmetima. Kao profesor matematike sa dugogodišnjim iskustvom, kad se tako čovjek kako ima takvo iskustvo kao što ja imam radno i kad bi me se pitalo kakvog učenika zamišljam da bih voljela imati, to je upravo primjer Marka. Zanimljivo, u sklopu istraživanja na protekla dva međunarodna turnira, Marko se bavio istraživanjem okusa i mirisa, što je posebno aktualno u današnje vrijeme pandemije koronavirusa. Ove godine su bili okusi, prošle godine su bili mirisi, pa mislim da bi se moglo primijeniti nekako s koronom. Definitivno bi se mogao naći nekakav uzorak ljudi koji su zaraženi s virusom i provesti istraživanje na njima i usporediti rezultate s onima kojima sam imao prije, za koje znam da nisu bili zaraženi. Za pitanje što nakon gimnazije, Marko kaže da je još rano, jer iako je dobar u prirodnim znanostima, voli i umjetnost, bavi se crtanjem, voli pisati. Uz to uspješan je sportaš, trenira judo, osvajač je brojnih medalja. Pitanje je što će se prevagnuti u svemu tome još ove dvije godine.